Zagrebački fakultet elektrotehnike i računarstva dodijelio je zlatne diplome studentima koji su studij završili prije 50 godina. Njih stotinjak okupilo se na svom bivšem fakultetu koji je na taj način odao priznanje njihovim uspjesima i doprinosima području elektrotehnike i računarstva. Nakon 50 godina ponovno zajedno na istom mjestu. 50 godina je prošlo kako smo diplomirali na ETF-u, sadašnjem FER-u. I FER se trudi da svake godine nas skupi cijele generacije, da se malo podružimo. To sam ja prije 50 godina. Hvala Bogu, živ i zdrav. A eto, od onda sam malo se uozbiljil. Prije 50 godina diplomirao je i bračni par Ražo. Upoznali su se još kao brucuši. Na prvoj godini faksa. Ja sam dolazila bez da sam ja nekoga tu znala i susrela ekipu iz Zadra. Među njima je bio i on. I tako je krenulo. Najprije moram doći sebi da je to 50 godina. Znate, odmah počnete brojati, je li moguće, je li moguće? Moguće, moguće. Na dobitnike zlatnih diploma ponosni su i članovi obitelji. Ponosna sam na mojega supruga, daleko toga, mi smo preko 48 godina u braku. Zlatne diplome bivšim studentima Zagrebački fakultet elektrotehnike i računarstva dodjeljuje već 30 godina. I to kao zahvalu za njihov doprinos i rad. Meni su jako dragi ti događaji i posebno mi je na neki način drago da to faks organizira. Mnogi od njih se susreću prvi puta nakon dugo godina i pokazuju jednu veliku ljubav prema fakultetu, a s druge strane fakultet pokazuje i poštovanje i zahvalnost za sve ono što su napravili i za fakultet, za hrvatsku industriju i za cijelo društvo. Teme diploma na FER-u, nekadašnjem ETF-u, znatno se razlikuju od današnjih. No, to je neka druga priča.